Shodno zaključcima sa posljednje sjednice Mešihata, glavni muftija islamske zajednice u Srbiji, dr. Mevlud Efendija Dudić, upriličio je predramazanski sastanak sa muftijama, rukovodiocima ustanova islamske zajednice i glavnim imamima sa prostora Sandžaka. Na sastanku je bilo riječi o predstojećem mjesecu Ramazanu, pripremama te aktivnostima islamske zajednice na svim nivoima u tom periodu. Donijet je niz zaključaka koji će biti prezentirani imamima po međlisima na savjetovanjima koja će vjersko-prosvjetna služba Mešihata održati tokom naredne nedjelje. Također je na sastanku bilo riječi i o aktualnim temama, te važnosti i potrebi da islamska zajednica aktivno sudjeluje u društvenom životu, javno i jasno prezentira svoje probleme, zahtjeve, ciljeve i interese, kako bi se radilo na njihovoj realizaciji i rješavanju, te kako bi se dala mogućnost različitim faktorima da doprinesu njenoj stabilnosti i razvoju.